Iako nekoliko godina nije bilo javnog dočeka nove godine u Tuzli, ipak tuzlanski mališani nisu propustili niti jedno novogodišnje slavlje. Njihova zabava, kao i prethodnih godina tradicionalno, dakle, počela je već u 12 sati. Kao što možete vidjeti, mnoštvo malih, slatkih, iskrenih, nadasve osmijeha, krasi Trg slobode u Tuzli. Pogledajmo. Dino Almedina i naravno naši cijenjeni gledatelji, kao što ste mogli vidjeti, zabave, lijepog i dobrog raspoloženja ne manjka danas na Trgu slobode. Koliko smo mogli pogledati i vidjeti, a naravno evo ja sam svjedočila, dobro raspoloženje prisutno je i kod djece, a i kod roditelja. Kako je predviđeno, danas će biti podijeljeni i paketići mališanima, a uveselili svojim pjesmama su nas danas i djeca hora Slavuj, a i hor srednje muzičke škole u Tuzli. Toliko u ovom javljanju. Zlatan Begić i Melika Mujanović šalju vam svima veliki, veliki pozdrav.